Što je bioenergija? Imaju li je svi? Stvarnost ili decepcija uma? Kao i uvijek, pokušat ću dati odgovore na drugačiji način iz drugog kuta gledišta. Evo što je bioenergija po riječima znanstvenika. Bioenergija se može opisati kao energija koju posjeduje svako živo biće na Zemlji. Energija prelazi iz jednog oblika u drugi i nikada ju ne gubimo. Dakle, već sam govorio ono što svi znate, a to je da smo svi sastavljeni od atoma, a atomi su energija. Svaka energija se može očitati, bez obzira u kojem je stanju. Čak i mrtva tijela imaju određenu energiju, jer kao što rekao, stvoreni smo od atoma koji stvaraju razne forme svuda oko nas. A te forme, po našoj percepciji, mogu biti žive ili nežive. Mi ćemo se sada zadržati na živim formama, konkretnije na nama ljudskim bićima. Ako malo proanalizirate sami sebe, sigurno ćete se sjetiti svojih riječi kada opisujete stanje svoje slabosti. Najčešće to zvuči ovako: jako se slabo osjećam, kao da gubim energiju, snagu. To su te riječi koje prodiru iz dubine uma, koji stalno iz podsvijesti analizira rad vašeg tijela, poput super računala. Većinu funkcija u tijelu ne kontroliramo svjesno, već je to rezultat biokemijskih procesa koji potiču fizičku aktivnost raznih organa našega tijela, a to pak kontrolira bioenergetsko polje svjesnosti koje obiluje svakojakim potrebnim informacijama. Te informacije djeluju do najsitnijih naših čestica. Sjetite se energijskih zapisa koji lebde iznad našeg DNK lanca i izdaju naredbe što fizička forma DNK izvršava. DNK znate što je i koliko je važna za nas. Dakle, svi imamo bioenergiju jer smo energijska bića. Što je bolest? Bolest je stanje svijesti. Svijest stvara, ali i razara. Ponovit ću dio iz Evanđelja, gdje se govori o vjeri koja utiče na to da se nešto dogodi, o vjeri kao umnom procesu koji rezultira materijalnom manifestacijom, a glasi ovako: zbog vaše malovjernosti. Zaista, kažem vam, ako imadnete vjere koliko je zrno gorušćine, te reknete ovoj gori: premjesti se odavde onamo, premjestit će se i ništa vam neće biti nemoguće. Vidite, to je u medicini poznato kao psihosomatija, znači psihička bol ili neko drugo stanje svijesti može uzrokovati bolest, ali i izlječenje. Naša energija, dakle bioenergija, teče kroz naše tijelo, nesmetano, ako neki drugi faktor ne utiče na nas, bilo fizički, bilo psihički. Živimo u svijetu kada smo okruženi raznim energijskim zračenjima, koja namjerno ili kao nusprodukt neke industrije utiče na naše tijelo. Recimo, svi manje više slušate radio ili TV, koristite svoje mobitele, računala, mikrovalne pečnice i slične uređaje. Svi oni odašilju određene frekvencije koje utiču na stanje vaše bioenergije. To rade čak i neki ljudi, namjerno ili nenamjerno, a njih zovemo energijskim vampirima, ali danas o njima nećemo. Svi smo mnogo puta željeli razgovarati sa nekim, ali smo recimo bili na željezničkom kolodvoru gdje ima puno buke, što od ljudi, što od razne tehnike, i da bi obavili razgovor predložili ste da idete na neko tiše mjesto.
Zašto? Jer vas ometaju. Ne možete normalno govoriti jer ste nadglasani, pa postajete nervozni, razdražljivi, a to vas iscrpljuje. Mi ljudi, energijska bića, imamo svoju frekvenciju koju proizvodi naše tijelo usled biokemijskog djelovanja našeg tijela. I to funkcionira dok nas ne počinju ometati. Tada naš DNK dobije pogrešnu naredbu jer ima previše drugih frekvencija koje ometaju prenošenje ispravne informacije koja nas u krajnjem slučaju drži zdravim i živim. Poremećaj bioenergije direktno utiče na naše tijelo i naše zdravlje. Rentgensko zračenje, električno zavarivanje, rad u nuklearnim postrojenjima, sve je to intenzivno opasno po nas, jer kao što sam naziv kaže, izaziva zračenje, a to je vrsta frekvencija jačeg intenziteta. Kako se izliječiti? Kao prvo, uvijek morate pronaći uzrok vašeg poremećaja i to možete, samo morate dobro proanalizirati svoje okruženje, kako ljude koji vas okružuju, tako i tehniku oko vas. Sada ću dati jedan primjer. Stojite nepomično pokraj upaljene peći i vi se počinjete pregrijavati. Znojenje je odgovor na povišenu tjelesnu temperaturu i namjena znoja je da vas rasladi. Znoj je tekućina, pa eto morate nadoknaditi tekućinu. Ako ne shvatite da stojite pokraj peći koja vas konstantno grije, uzalud vam je piti tablete za snižavanje temperature jer niste se odmaknuli od uzroka vaše povišene temperature. Tako je i sa svim drugim uzrocima bolesti. Vrlo često uzrok vaše bolesti ili okidač su ljudi u vašoj blizini. Svi smo nevidljivo povezani energijskim poljem. Ljudska bića imaju svoju frekvenciju, tako da se nemojte čuditi kada pročitate nečije namjere ili predosjetite neki događaj vezano uz neke ljude. To je samo dokaz da uistinu jeste povezani i ako su ljudi oko vas loši i sa zlim namjerama, vi ćete početi oboljevati, prvo psihički, ali to obično ignorirate, a onda fizički, jer kako sam već rekao, to je psihosomatija. Na to samo dodajte sve frekvencije iz umjetnih izvora i razmislite što će vam se dogoditi. Prvi korak ka vašem izlječenju svakako je da utvrdite izvor vaših problema, da li je to tehničke prirode ili ljudi oko vas ili kombinacija oba slučaja. Kada to ustanovite, trebate imati jaku volju da odlučite to promijeniti. Ne morate nužno ići bioenergetičarima jer ima popriličan broj šarlatana željeni isključivo vaših novaca. Dovoljno je za početak da budete sa onim ljudima koji zrače pozitivnom energijom, znači dobrim ljudima, ljudima sa kojima se osjećate dobro i ugodno. Oni vam nesvjesno vraćaju energiju u prvobitno stanje, a to je zdravo stanje. Nadalje, kao što sam rekao, sve sadrži energiju, pa tako valja u svoje tijelo unositi zdravu hranu, jer sve umjetno ima iskrivljenu energetsku sliku koja onda ulazi u vaše tijelo. Upamtite, niti jedan štetni preparat nema puni učinak ako mu ne dajete puni značaj. Dakle, sada znate zašto koriste reklame. Koriste i da bi uticali na vaš um koji onda daje lažnu informaciju našem tijelu o pravoj kvaliteti nekog proizvoda. Reklame su isto frekvencija, pa po trgovačkim centrima stalno slušate muziku koja utiče na vaše raspoloženje, jer da nije tomu tako, muzike ne bi niti bilo, vjerujte mi na riječi. Sada zamislite kako sa vama manipuliraju i mijenjaju vašu bioenergiju.
Evo primjera. Sportska manifestacija, nogomet. Nalazite se na stadionu i svi imate klub za koji navijate. Vaš klub povremeno gubi ili dobiva i te emocije preplavljuju vaše tijelo. Bogate nacije žele da vi budete sretni, a da oni ulože malo. Sretan rob je dobar rob, zar ne? A ako klub gubi, vi ste preplavljeni negativnim emocijama i to vas psihički načinje, a tada ste podložni bolestima. Znate onu latinsku izreku, mens sana in corpore sano, u zdravom tijelu, zdrav duh, ali znate, vrijedi i obratno. Kako izbjeći negativan utjecaj navijanja? Pa vrlo jednostavno, navijajte za sport, a ne momčad. Divite se sportskim podvizima, bilo kojeg kluba ili pojedinca, bez etiketiranja, po bilo kojoj osnovi i gledajte kako vam optimizam i raspoloženje raste. Sada malo o zračenju bioenergije. Pošto je svi imamo, znači da i svi zračimo. A koliko zračimo, ovisi od pojedinca do pojedinca, o njegovoj dobi, prehrambenim navikama, okruženju u kojem živi, ali i mislima koje projecira. Svako to može provjeriti, vrlo jednostavno. U svom stanu ili temperariranoj prostoriji ispružite ruke dlanom prema dolje i neka druga osoba stavi svoj dlan ispod vašeg, bez dodirivanja, nekih 2-3 cm razmak. Nakon 10 sekundi osjetit ćete toplinu, ali i protok te energije. Nekima energija pulsira, nekima ide bez prekida, a neki su prilično hladni. Za početak, neka vam ta osoba ispriča kako se osjeća, kako bi znali kakva je čija energija, a onda neka vam odgovori kako on osjeća vašu energiju. Ako se osjećate dobro u okruženju sa dobrim osobama, probajte duže vrijeme boraviti sa takvim ljudima, jer oni će vas oporaviti, što ne znači da ih trebate svakodnevno iskorištavati, jer i njima treba zdrava energija. Majke su sa svojom djecom povezane čak i do 18. godine, poslije poroda, a nekada i duže, sve ovisi od slučaja do slučaja. Osjete promjenu energije svoje djece i znaju kada su dobro ili loše. Zato bi vam preporučio da vodite brigu i o tome, jer prenosite svoje energijske zapise preko svemira oko nas. Dakle, drugi vas osjete. Bioenergija jeste inteligentni energijski zapis svih prevladavajućih energija. Budite pozitivni kako bi podigli ljude oko sebe i svemir će vam biti zahvalan, jer vi jeste po rođenju nevini i dobri i kao takvi uvijek možete biti.